Živinić, koja je bila lektor ove naše monografije o Morčićima i koja je jako puno pridonijela da se sve ovo i realizira. Ja bih molio da profesorica Jasna Živinić nešto kaže. Evo, pozdravljam sve ovdje nazočne i drago mi je da smo nakon 2 godine kada smo imali promociju drugog izdanja monografije o Morčiću i tada smo imali promociju u vijećnici grada Rijeke i jednu u Opatiji istog dana i na jednoj i na drugoj smo naglasili da bi bilo jako dobro da se nastavi daljnje održavanje tradicije Morčića, da se sačuva i između ostalog bilo je spomenuto da se osnuje muzej u Rijeci i evo prošle su 2 godine zahvaljujući entuzijastima, prije svega gospodinu Antoniju, jer Johnu Antoniju, zato što on jednostavno ne gubi nikada nadu i kada je teško i kada nitko ne da ruku, on uporno traži i zahtijeva i bori se. Do jučer je stvarao nakit Morčić, a evo danas i sve čini da bi se sačuvala ta velika uspomena i vrijednost koju imamo mi i koja je zapravo naša vrijednost i trebalo bi to i dalje sve više njegovati i raditi. Jer kad uzmete recimo jedan Ređin koji mnogo ljudi je naslijedilo od nekakvih nona, nonića i tako dalje, to nije samo Ređin, jedan predmet, nego je to čitava jedna mala arheologija, čitava jedna riznica jedne bogate simbolike, jedne vrijednosti i identiteta. Stoga je jako važno i jako mi je drago ovo što sam malo čas čula da će biti jedan simpozij. Nadam se još većem simpoziju interdisciplinarnom, međunarodnom, u kojem bi se sa različitih aspekata, sa različitih disciplina sagledalo što je zapravo to Morčić, jer očito ne pripada nekakvoj visokoj pismenoj kulturi, sve je to bilo na razini usmenoga, prenošenja s koljena na koljeno, dakle tajnovit je, mnogo toga nenapisano, a puno toga rečeno i polako bi trebalo sve više i više otkrivati tu njegovu tajnu, kao što i knjiga nosi naslov i to je jedna neizmjerna vrijednost koja kao da s vremenom još više zrači i obnavlja se u nekakvim drugim načinima, od popularne kulture nadalje. Taj Morčić živi jer je on jedan moćan arhetip ovoga našega kraja i našega identiteta koji je uvijek bio u poziciji da se brani i da sačuva ovo što ima. On je svjedok jedne dugotrajnog kontinuiteta, jedne izvornosti, jedne autohtonosti, a opet i susreta sa svijetom, neisključivosti. Zato sanjamo o ovoj ulici Užarskoj u kojoj bi se možda te manufakture rekonstruirale, u kojima bi se školovali možda na odsjecima umjetnosti i likovne studijima, mladi umjetnici u školi primjene umjetnosti, a možda i neke malene moretistice. Tu vidimo jednu malu curicu koja to sve pažljivo prati, pa može i ona jednoga dana biti moretistica. I evo, neka ide sve dalje i neka to ne prestane, zahvaljujući ovoj 3 osobama. Idemo dalje, evo. I Morčić živi i svima nam puno znači i svi volimo doći, slušati i vidjeti što nam to novoga on kazuje, ali zahtijeva još puno istraživanja, puno stručnih ljudi, puno i najviše od svega puno ljubavi. Hvala svima.